Što ako zamislimo svijet u kojem se poplava ne može dogoditi jer nema vode ni u jednom obliku? Svijet bez tekućica, mora, jezera, kiše, snijega, leda i ledenjaka. Koje su uloge vode u svakodnevnom životu? 16 suvremenih umjetnika donosi interpretacije mogućih scenarija otvaranjem jednostavnog pitanja. Koje su nam mogućnosti ako vode nestane? Kako bi u tom slučaju izgledao svijet koji nas okružuje? Bio je to zadatak Drava Art Bienala koji uvijek nastoji potaknuti na reakciju i kritičko promišljanje. U radovima izloženim u Osječkom muzeju likovnih umjetnosti promatrači traže odgovore. Je li vrijeme postapokalipse vrijeme propasti ili novih neistraženih mogućnosti? Ova grupna izložba bijenalnog karaktera pokrenuta je 2013. godine i okrenuta je umjetnicima koji tematiku vode propituju u skladu s godišnjim temama određenim otvorenim pozivom. Najnovije izdanje Drava Art Bienala naslovljeno Nestanak vode, apokalipse ili prilika, premijerno je otvoreno u galeriji Koprivnice u prosincu 2023. godine. U Osijeku izložba ostaje otvorena do 7. travnja, nakon čega ide u galeriju umjetnina grada Slavonskog Broda.